Nedo, kao najjača karika u zadnjem krugu možete birati tko će prvi odgovarati. Neka Dubravko prvi odgovara. Dubravko. Avijatičarka Emilia Earhart je 1932. samostalno preletjela Atlantik i to na isti datum na koji je to uspjelo kojem avijatičaru 5 godina ranije. Charlesu Lindbergu. Točno. Nedo, koja je najpoznatija opera Gioachina Rossinija, nastala prema istoimenoj Beaumarchainovoj komediji. Seviljski brijač. Točno. Dubravko, u kojoj je arapskoj državi u Africi rođen zamjenik Osame bin Ladena i mozak Al-Kaide, Ayman al-Zawahiri. U Egiptu. Točno. Nedo, pripadnici koje su profesije u Truffaut u filmu Fahrenheit 451 zaduženi za spaljivanje knjiga. Vatrogasci. Točno. Dubravko, koje je mitološko čudovište koje Tezej ubio u labirintu bilo napola čovjek, a napola bik? Minotaur. Točno. Nedo, kako se zove najveći grad koji leži na obali jezera Michigan u SAD-u? Chicago. Točno. Dubravko. Aleksandar Solženjicin, vjerojatno najpoznatiji ruski književnik disident, vratio se u Rusiju 1994. nakon okruglih koliko godina izgnanstva? 20. Točno. Nedo, prezime kojeg ćemo francuskog filozofa iz 17. stoljeća imena Blaise pronaći potražimo li ga među nazivima fizikalnih jedinica? Pascal. Točno. Dubravko, Andros je najveći otok koje karipske otočne države smještene jugoistočno od Floride? Kube. Bahama. Nedo, ako točno odgovorite na sljedeće pitanje, vi ste pobjednica. Nedo, prema mnogim kritičarima, vjerojatno najbolji roman Gustava Flauberta zove se Sentimentalni što? Odgoj. Točno. Nedo, danas ste vi najjača karika i odlazite kući s 45.600 kuna. Dubravko, vi odlazite bez ičega. Budite ponovno s nama u najslabijoj karici. Doviđenja. Najžešći suparnik mi je bio gospodin Dubravko. Jer je stvarno imao znanja, mislim da je u više krugova bio najjača karika. Osjećam se opušteno i zadovoljno jer dobro sam igrao i pobjedila doista najjača karika, osoba koja je sve znala u pravom trenutku. Kao pobjednica se osjećam sjajno, moram priznati da sam ovaj put očekivala pobjedu.